došašće advent, sve to vrijeme, predbožično vrijeme, ono malo hladi, drugačije od korizme, priprema je za najradosniji naš kršćanski blagdan, a to je Isusovo porođenje. Na različite načine se advent slavi, došašće proživljava kroz mise zornice, koje su svakako jedna od prepoznatljivih događanja u samom došašću, ali evo i određena druga događanja kao što imamo ovdje u Čapljini. I svake nedjelje došašća pripremljen jedan mali domjenak na kojem ljudi mogu evo okrijepiti se, ali isto vrijeme i pomoći drugima koji su najpotrebitiji kroz jedan novčani prilog ili drugi sajmovi i druga okupljanja. Premda advent došašće traje prilično kratko, ali je baš ono nekako vrijeme ispunjeno radošću i iščekivanja, ali radošću i događanja, događaja Kristova rođenja. Zato i koncerti i svi ovi ukrasi kroz grad koji jesu i kroz naša naselja i naše domove podsjećaju nas kako je lijepo biti Kristov, kako je lijepo otvoriti svoje srce Gospodinu, kako je lijepo otvoriti vrata svoga doma, pa evo i vrata grada Kristu i onomu koji dolazi, a on donosi mir, donosi svjetlo, donosi radost. Pa zato, neka vam je sretno i svima neka je blagoslovljeno. Kako ti je bilo večeras? Pa, bilo mi je lijepo i bilo je jako puno ljudi. Šta si radila se? Igrala se sa rodicom i prodavala. Kako ti je bilo večeras i šta si radila sve? Meni je bilo večeras super. Večera sam radila, igrala se gonje, vozila biciklo i jela. Evo Bogu hvala, večeras je bilo odlično, odaziv je bio odličan, bila sam evo dio ove ekipe koja je posluživala i evo drago nam je da je svak pronašao nešto za sebe, da smo imali još, prodalo bi se još i više, najbitnije od svega što ovaj sav prihod od ovih večeri, odnosno adventa kod fratara ide u humanitarne svrhe, stoga evo hvala svima koji su na bilo koji način sudjelovali, bilo svojim prilogom, bilo svojim djelima, to uistinu puno znači, odnosno to jeste bit Božića, zapravo da ono napravimo u svome srcu jasla za malenog Isusa koji tek treba doći, a mislim da smo evo kroz ovaj advent to uspjeli, kako ekipa koja je pripremala advent, tako i ljudi koji su evo pridružili se adventu nakon večernje svete mise. I evo ovim putem svima nek bude sretan i blagoslovljen Božić i nova 2023. godina, nek uistinu provedu ove blagdane sa svojim obiteljima u miru, u zajedništu, u ljubavi i sa malim Isusom u srcu. Živjeli! Ja sam tvoj.